Čuo sam da postoje mesta skrivena među visokim planinama Kavkaza, daleko od užurbanosti savremenog sveta. Tamo drevna sela još uvek prkose vremenu. Na ovim prostorima život je surov, ali i jednostavan, povezan sa prirodom i tradicijom. Kamenite kuće i odbrambeni tornjevi su svedoci uspona i padova raznih imperija. Čuvajući svoje nasleđe i identitet, ova sela su ostala nepokolebljiva i ovde prošlost i sadašnjost odi ruku pod ruku. U pitanju je Gruzija. Gruzija, ili Sakartvelo, kako se to kaže na gruzijskom, se nalazi na raskrsnici Evrope i Azije i ovaj strateški položaj je Gruziju učinio mestom sukoba, ali i kulturnog bogatstva, jer je bio pod uticajem i vlasti mnogih carstava. Samo neki od tih uključuju persijsko, rimsko, bizantijsko, mongolsko, osmansko, rusko i sovjetsko. Ovaj spomenik se naziva Gruzijska majka i može se tumačiti kao prikaz gruzijskog problema. U jednoj ruci drži mač i predstavlja spremnost Gruzije da se brani od osvajača, dok u drugoj ruci drži činiju vina i predstavlja gruzijsko gostoprimstvo prema svim onima koji dolaze kao prijatelji. Majka Gruzije ovde posmatra Tbilisi, grad od 1,1 miliona stanovnika, to je ujedno i glavni grad Gruzije. A Gruzija ima oko 3,7 miliona stanovnika, na površini malo manjoj od površine Srbije. Spomenik koji se meni najviše svidi u Tbilisiju jeste Hronika Gruzije. Donji deo spomenika prikazuje priče iz Hristovog života, dok gornji deo spomenika prikazuje kraljeve, kraljice i gruzijske heroje. Gruzija je pravoslavna država i to je jedna od najstarijih hrišćanskih država. Dakle, nakon što je Jermenija prihvatila hrišćanstvo kao državnu religiju, Gruzija to učinila još 326. godine. Na oko 120 km od Tbilisija nalazi se Gudauri panorama. To je jedan zanimljiv sovjetski mozaik, poznati kao rusko-gruzijski spomenik prijateljstva, sagrađen 200 godina nakon Georgijevskog sporazuma iz 1783. kojim je Gruzija zatražila zaštitu od Rusije kako bi se odbranila od persijskih i osmanskih invazija. Oslikani su herojski momenti iz gruzijske prošlosti, uključujući prizore bitaka, čime se slavi gruzijska otpornost kroz vekove, ali i kulturni identitet Gruzije u sklopu šire sovjetske ideologije. Avstrulda neba kakve ljerisa, kaumarđo stamuukidebel Sakartvelo. Period nakon raspada Sovjetskog saveza i sticanja nezavisnosti 1991. godine, Gruzija je ušla u period unutrašnjih sukoba i političke nestabilnosti. Početkom 90-ih, separatistički pokreti u Abhaziji i Južnoj Osetiji, podržani od strane Rusije, doveli su do krvavih sukoba i građanskog rata 1991. do 1993. Za to vreme i prvi predsjednik nezavisne Gruzije bio svrgnut i proteran tokom državnog udara. 2003. se odigrala miroljubiva politička revolucija, poznata i kao revolucija ruža. To je dovelo do jačanja veza sa Zapadom. 2008. Gruzija i Rusija su zaratili, što je rezultiralo da Rusija prizna nezavisnost Abhazije i Južne Osetije, to jest sama Čablo, što Gruzijanci nazivaju Južne Osetije. Rusija i dalje efektivno kontroliše obe ove oblasti, jer i dalje ima vojno prisustvo. Zato, Gruzijci i dan danas podsjećaju kako 20% njihove teritorije pod okupacijom Rusije. Velika većina država sveta smatra ove regione sastavnim delom Gruzije. Iz Tbilisija sam došao do Stepan Sminde, gradić blizu granice sa Rusijom. Nedaleko od ovog mesta kreće moja planinarska ruta. Dakle, sve neophodne stvari nosim sa sobom u rancu,
To uključuje šator, hranu, eksterne baterije i još dosta toga. Ova ruta prolazi kroz nacionalni park Pshav Khevsureti i Tušeti. Za 6 dana sam prošao 150 i nešto kilometara, obogatio se nevjerovatnim iskustvima i upoznao zanimljive ljude usput. Sa planinarenjem krećem iz sela Đuta i na par kilometra odatle sam prošao kroz prvi vojni kontrolni punkt, a bilo ih ukupno 4 na mojoj ruti, jer se sve vreme krećem blizu granice sa Rusijom. Nakon što mi je vojska odobrila da nastavim svoje pešačenje, ubrzo sam naišao na jednog čobanina. On je od ruskog znao samo da kaže medved, a na engleskom no problem. Komuniciranje s njim je bilo teško, a prevađanje preko Google prevodilaca nas je samo dodatno zbunilo. Malo više zbunilo. I prošetali smo mi do mesta gdje ima signala za telefon. Tu imam pozvao vojnike i oni su preko telefona objasnili da je čobanin video medveda, pa da prespavam kod njega tu noć. I ovako sad izgleda tu gdje me je Hali udomio. Hali inače iz Azerbejdžana, a sad živi ovdje na granici Gruzije i Rusije. Ajmo unutra, mali room tour. Ovdje imam neku peć, u slučaju da mi bude hladno. Nisam to koristio. Opa. Ovdje imam oružje, hladno oružje. Gvozdena neka sekira. Ovo mi je krevet. Znači to je moj dušek, a ovo je bukvalno krevet. Testeru, još neki bodež, neki nož i još što tu imam. Ima svega. Imam i metlu, eto. Čak i to imam. I odličan pogled, naravno, kad se probudim. Aha, Hvala. yallah.
Jučer dok sam upravljao dron je krenuo da pada. Pada na dole i radi piruete. Tražio sam ga sve dok mrak nije krenuo da pada. Onda sam morao brzo da nađem neko mesto gdje ću da postavim šator. Silazeći tako niz strmu nizbrdicu, mrak je već pao, magla neka se stvorila, kiša krenula da pada, a ja sam uspio da padnem i pocepam pantalone za kišu. Postavio sam šator, ušao u šator i video nema mi kese sa odećom. Gdje je ta kesa otišla, ne znam. Tu sam postavio šator, možda je kesa otišla dole, skotrljala se.
Upravo sam došao u selo Dartlo. Ispostavilo se da je baš danas dan sela. Dakle, bit će žurka, bit će hrane, pića, veselja, muzike i najbolje svega toga je što sam ja pozvan na to veselje. Tako da sad ću da vidim šta tu ima se vidjeti tih tradicionalnih stvari ovdje u ovoj regiji, Tušeti. Prvo se sprema kačapuri. To su koneke lepinje punjene sirom ili drugim stvarima i maltene svaka regija u Gruziji ima svoju vrstu ovog jela. Dok žene postavljaju sto, krčka se kah slama, kuvana jagnjetina. Uz zvuk crkvenog zvona kreće trka konja i tako počinje dan sela. Abatashi ki devtushi daware te dankli dunkli meda chemma shvile bamao ersi tsotkale rakargia hamdai dankli hamdai dunkli oh nani nana erdal maheli damgala oh nani nana erdal gasate I koja žurka. Najdraže mi je bilo to što sam upoznao ljude mojih godina koji govore engleski, pa sam pričajući sa njima mogao još više da razumem njihovu kulturu. Nakon jakog doručka sam nastavio pešačenje ka selu Omalo. Tu se završava moja pešačka ruta u ovom delu Gruzije i kreće dugo putovanje kolima po opasnim planinskim putevima kako bi se vratio u Tbilisi. ჩავე პარები მოვაკლები ნაცყურვილსა და ახლო არ გავეკარები ბევრჯერ ყოფილ ვარ მატყარაში ბევრსაც ვარ გადანახარი ის კი არ გამიგონია დედოფალს კოსრის მაყარი ბევრჯერ ყოფილ ვარ მატყარაში ბევრსაც ვარ გადანახარი ის კი არ გამიგონია დედოფალს კოსრის მაყარი პირმა დაგლოცა ღვთისამა ნაწილმა ბარძი მისამა ალავერც მინდა გივარაგიმ ქალაქში სივანისამან ღმერთო ნუ მოშლი ამ სახაში ხისა და გახარებასა ვაჟების ქორწინებასა ქალების გასტუმრებასა ღმერთო ნუ მოშლი ამ სახში ხისა და გახარებასა ვაჟების ქორწინებასა ქალების გასტუმრებასა Od sela Omalo sam išao do grada Albani, pa Tel Aviv, pa onda Tbilisi, kako bih mogao doći do grada po imenu Gori. Zašto? Htio sam da posjetim rodno mesto jednog od najkontroverznijih ličnosti 20. veka, Josif Visarionovič Džugašvili, kasnije poznati kao Staljin, gvozdeni čovjek. Poznat je po svom brutalnom režimu, ali i po transformaciji Sovjetskog saveza u industrijsku i vojnu supersilu.
Iz Gorija sam uzeo voz i otišao do grada Cehaltuho. To je sada većinski napušteno, ali za vreme Sovjetskog saveza bio je jedan od najpopularnijih spa centara, odnosno banja, koje su posjećivali visoko pozicionirani članovi komunističke partije, pa i Staljin, kao i mnogi radnici koji su dolazili na lečenje i rehabilitaciju u trošku države. Od nekadašnjih 22 spa centara sada retko koji radi, jer nakon raspada Sovjetskog saveza izvori financiranja su nestali, a spa centri su krenuli da propadaju i danas koračati ovdje je kao da sam zakoračio unazad u vreme i osjetio delić Sovjetskog saveza. Nešto što me privuklo dođemo u Gruziju pre svega, jeste da vidimo odbrambene tornjeve koji su nastali između 9. i 12. veka po selima u regiji Svaneti, pa se zato i nazivaju Svanski tornjevi. Iz tog razloga sam se uputio na još jednu planinarsku turu od gradića Mestija do sela Užguli, što je oko 75 km.
vista arbiciara verchvis potolta tethri lashkari ashri aldeba ushorezaba verchvis potolta tethri lashkari ashri